Assalamu alaikum, dragi ljubitelji sahata. Ovaj put želim da vam predstavim jedan poseban tip američkih sahata koji imaju sličan oblik, ali ipak nijedan nije isti. Ja ću vam sada pokušati predstaviti svaki posebno sa njegovim posebnim detaljima. Ovaj ovdje je najveći među njima, znači najveći od ova tri, i zbog toga on možda ima vrata iz dva dijela. Evo vidite. I gore posebno za regulisanje pokretanja kazaljke. Evo vidite, on ovdje ima oprugu, rezonantnu oprugu na koju udara čekić koji zvoni, odnosno on se oglašava samo na cijele sahate, znači na samo 1, 2, 3, 4, 5, ne na pola sata. Ovdje možete vidjeti marku koja još uvijek postojano stoji unutra u ovom satu i zanimljivo je, vidite kakvi su tegovi, ovdje unutra su smješteni i imaju vodilicu i tako se navijaju. Zanimljivo je da recimo imaju kratak hod i da ih treba češće navijati. Evo vidite, ovdje je drugi. Sad ćemo da čujemo kako se oni oglašavaju. Evo ga. To je to. A na donjim vratima, odnosno pošto su ovdje dva dijela, ima jedna veoma lijepa slika na staklu urađena, tako da je to još jedan poseban kvalitet na ovim satima. Drugi sat je nešto kraći od ovoga, znači 10 centimetara, i on također ima sliku na dijelu ispred klatna, ispred pendela, jel? I evo ovdje je malo ostavljeno neobojenog stakla da se vidi kako klatno se klati. Evo vidite. Ja ću sada da otvorim. Ovo su vrata izjedna. Evo vidite. I unutra opet i na ovome stoji vjerovatno marka ili tako još neki podaci, ima još podosta podataka što piše tu. I ovdje sam ja malo preuredio, ovdje sam izbušio rupu i napravio malo veći hod ovoga jednog tega za rad sata, da može, znači, imati veći put i da se rjeđe navija. Evo vidite ovdje, ako se može vidjeti, rupa koju sam ja izbušio, možda odozdo. Evo vidite. I naravno ima ključ kojim se ovo podiže, teg. Evo vidite. Vidite. I on kad radi, znači može da prođe. On ima isti put kao i ovi svi drugi, samo što je još šuplje dolje, pa može da prolazi i da, pošto je kanap isto stavljen duži, znači može da duplo duže radi nego ovi drugi sati, ili nego on što je bio u originalu. Vidite kako je ključ zanimljiv, jednostavan. Da čujemo kako se on oglašava. Znači ne na pola sata, nego samo na čitav. Evo ga. 2 puta, pošto su 2 sata. Ako hoćete, možemo još jednom. I tako. Eto, to je to. Sad ćemo ovo zatvoriti.
I ovaj treći, ovaj treći također ima jedna vrata, odnosno vrata iz jedna, i on ima također sliku dolje ispred klatna i ovdje se vidi klatno. Evo ga vidite. I ovdje su tegovi, znači, klasični i imaju normalan, originalan put, samo unutra u okviru ovoga kućišta. Ovdje je drugi. Da vidimo. Da čujemo kako se on oglašava. Možete vidjeti. Tako. Ovaj je malo najglasniji, najbučniji i također ima unutra napisan vjerovatno marku, proizvođača i ostalo. Ovaj je najočuvaniji i malo ljepše izveden od ovih drugih, ali uglavnom nije znači ni jedan isti i to je ono što je karakteristično inače za ove pravljene sahate. Evo još jedan pregled, letimičan, ovdje je malo svjetlost, ću malo podići da izbjegnem refleksiju. Eto, dragi ljubitelji sahata, znači ovo su sahati otprilike 1700. godina. Ja vas selamim i pozdravljam do sljedećeg videa.